gesta pranja nogu koju je Isus učinio apostolima na posljednjoj večeri oduvijek je izazivala veliku pažnju. Drugi Vatikanski koncil dozvolio je da se u župama tijekom obreda Velikog četvrtka izabranim vjernicima operu noge. To je ispunjavanje Isusove želje, primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih. Taj obred se obično vrši nakon čitanja evanđelja, a čini ga svećenik ili biskup koji vodi euharistijsko slavlje. Pranje nogu simbolizira poniznost i izvršavanje zapovjedi bratske ljubavi. Promatranje toga čina vjernike treba potaknuti na služenje i uzajamno pomaganje u zajednici. Isus je promatrao što njegovim bližnjima treba i pružio im je pomoć koju je mogao. I vjernici trebaju raditi isto, kako bi svojim ponašanjem svijet u kojem živiš mogao učiniti boljim.